Dobar dan i dobro došli. E, evo nas u novom videu. Danas ćemo raditi tri trik sa 5 čaša. 1, 2, 3, 4, 5. Ovdje imamo 3 napunjene čaše. E, a ovdje su dvije prazne. E, pa ovo je najbolj, ovo je meni bio najlakši trik u povesti. Iako, vidjet ćete u narodnom videu. Znam se da sam malo pričao. Uh, sad ćete vidjeti o čemu se radi trik. Jako lagan. Znači, kako bi išao redoslijed ovako? Prazna, puna, prazna, puna, prazna. E pa sad vidite. Popimo ovu čašu u sredini. I evo nam redoslijeda. Prazna, puna, prazna, puna, prazna. I evo redoslijed. To je jedan li, re, lijepi redoslijed. U, u sljedećem videu ostavite subscribe. To sam malo krivo rekao. Jako ne znam zašto sam to rekao. Bla, bla, bla. E, ostavite like i priplatite se na moj kanal. Ako stavite više 30... E, ajde, 40 lajkova. Like e, radit ćemo objašnjenja ovog trika. To <laughs> je malo smiješno, pošto sam ja već pokazao objašnjenje trika, ali vidimo se u sljedećem videu, a do tada, lijep pozdrav, bok.